Jezus Kristus. Hvaljen Isus i Marija. Počinje program Vatikanskog radija na hrvatskom jeziku. Evo sadržaja današnje emisije. Ljubav koju nam Isus zapovjeda je otkupljena i oslobođena egoizma, istaknuo je danas Papa u podnevnom nagovoru. Brojni kršćani u Alepu, unatoč opasnosti, nastavljaju pohađati školu i fakultet. U Rimu napadnut mladić zato što je nosio majicu pokreta za obitelj. Poslušajte prilog Marita Mihovila Letice o Scijentološkoj crkvi. Ljubav koju nam Isus zapovjeda konkretnije put izlaženja iz sebe. To je ljubav koja se očituje unatoč razlikama u mišljenju ili karakteru ljudi, jer ona je iznad tih razlika, istaknuo je Sveti Otac na današnjem podnevnom nagovoru prije molitve Kraljice Neba. Sveti Otac podsjetio na Isusove riječi iz današnjeg evanđelskog odlomka u kojem na posljednjoj večeri zapovjeda: ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio, te napominje da veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Vi ste prijatelji moji ako činite što vam zapovjedam. Te riječi sažimaju čitavu Isusovu poruku, primijetio je Papa, kao i čitavo njegovo djelo. Položio je život za svoje prijatelje koji ga nisu razumjeli i u ključnom su ga trenutku napustili, izdali i zanijekali. To znači